Dossier Europa. Europäische Einheit. Les Européens. In Vielfalt vereint. Die Europäer. Unis dans la diversité. Die Europäer. United in diversity. Gedient no Brasil. Os europeus unidos na diversidade. Dobar dan, u nedjelju 1. srpnja obilježit će se 5 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Je li to članstvo ispunilo očekivanja građana? Je li im donijelo nekakvu opipljivu korist? Koji su izazovi u idućem razdoblju i pred Europskom unijom i pred Hrvatskom? To su samo neke od tema kojima se bavimo u dosijeu Europa, a prigodnu emisiju realiziramo iz Brisela. Naš domaćin je Europski parlament. A pred mikrofonima HDZ-ova eurozastupnica i voditeljica Hrvatskog izaslanstva u Pučanima, Dubravka Šuica, dobar dan. Dobar dan. I voditelj predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj, Branko Baričević, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Barbara Peranić. Evo, najprije nekakav kratki pogled unatrag, prije nego se počnemo baviti budućnošću i sadašnjošću. Gospođo Šuica, što mislite, je li Hrvatska znači se doista nekako promijenila na bolje u tih 5 godina članstva? Pa ja bih rekla da. Ja sam tu vrlo pozitivna. Jučer su me na jednoj konferenciji pitali kako ocjenjujem članstvo, kojom ocjenom, budući da sam sama prosvjetni djelatnik, odnosno profesorica, ja sam rekla da sam bila blaga, inače ocjenjivanje, dala sam vrlo dobar 4. Znači, mislim da smo iskoristili članstvo, da možemo više, naravno da možemo više, ali u svakom slučaju građani naravno su nestrpljivi i očekuju sve odmah, međutim benefiti članstva će se osjećati i sljedećih godina, posebice sredstva iz fondova, obzirom da imamo ovaj N+3, s obzirom da smo to ispregovarali, da će do 2023. godine se moći koristiti sredstva iz ove omotnice. Međutim, ne radi se tu samo o sredstvima ni o financijama, tu se radi o puno većim vrijednostima, upravo onim vrijednostima za koje smo se cijelo vrijeme zalagali, a koje nam Europska unija pruža. Ja se nadam da hrvatski građani to polako osjećaju. Naravno, tu je i konkretan projekt koji će se realizirati, a koji će prvi biti opipljivi projekt. Ja ga moram spomenuti odmah na početku emisije. Mislim da svi znamo o čemu je svi znate o čemu je riječ. Jer to će biti prvi opipljivi projekt kojega će građani moći vizualizirati i onda će shvatiti da to stvarno nismo mogli napraviti bez Europske unije. To je spajanje hrvatskog juga i moga rodnoga Dubrovnika Pelješkim mostom. Radovi će uskoro započeti. Ja sam vrlo ponosna da smo to uspjeli, naravno, ali to nije jedino. Tu je i roaming koji vi svi osjećate kad dođete ovdje i mi svi da se osjećamo dijelom te zajednice. E, kad bismo još bili i u Schengenu, u eurozoni, onda bismo se zaista osjetili kao punopravna članica, jer ipak postoje i sada Europa dviju brzina i to je ono što našim građanima smeta. Mi ne želimo Europu dviju brzina, mi želimo biti u unutarnjem krugu, kao što i naša vlada predlaže i naš premijer Plenković, i u tom smjeru svi radimo i nadam se da oko toga imamo u Hrvatskoj konačno opet neki konsenzus. Vratit ćemo se i na Schengen i na euro. Gospodine Baričević, vaša ocjena koliko je Hrvatsku promijenilo 5 godina članstva? Da, ja se slažem, evo, nisam prosvjetni radnik, ali mislim da možemo reći da je bilo vrlo dobro, jer u krajnjoj liniji, ako se sjetimo kako je to bilo sve skupa prije, počelo je još tamo negdje 2000. godine kad je Hrvatska krenula. Moramo reći, s obzirom na vaše diplomatsko iskustvo, eurointegracijama, evo, 2005. su bile počeli i pregovori, tada je i svijet i Europa izgledao puno drugačije nego što je danas. I mislim, to što je Hrvatska danas članica Europske unije, što sjedi za tim stolom sa 28 drugih država, je itekako bitno i važno. Možda čak građani naši nisu toga toliko ni svjesni u svom dnevnom životu, oni to ne vide i ne osjećaju, ali indirektno sigurno i oni imaju benefit od toga, odnosno imaju korist od toga što Hrvatska sjedi za tim stolom, što ostale države, ostala gospodarstva doživljavaju Hrvatsku kao svoj partnerski dio. I ako gledamo danas u krajnjoj liniji pozitivne ekonomske dosege koje Hrvatska iskazuje zadnjih nekoliko godina, oni nisu se dogodili, naravno, velikim dijelom zahvaljujući naporima koji su učinjeni i u Hrvatskoj i promjenama i reformama, ali je to sve skupa ipak dio šire priče. Hrvatska je dio jedinstvenog europskog tržišta,
još uvijek nas zaustavljaju i na granici i pitaju za osobne dokumente, ali naši kamioni, naša roba odlazi iz Hrvatske i prodaje se. I vi znate da je Hrvatska sada dosegnula izvoz koji je veći od 50% GDP-a, što nikad nije imala, da je izvoz glavno se orijentirao na članice Europske unije. I da smo uspjeli, zahvaljujući dijelom i onom našem programu koji Europska unija ima za jačanje fiskalne i financijske odgovornosti, posebno u smislu javnih financija, da smo evo uspjeli da je Hrvatska sada jednom pozitivnom, odnosno nemamo više deficita. To su stvari koje možda nisu još vidljive na onoj mikro razini, na razini samog građanina, ali kao što je rekla gospođa Šuica, sigurno su to stvari koje će se u dogledno vrijeme i odraziti i na plaćama i na opće standardu građana. A to je sve zahvaljujući tom članstvu, uz naravno fondove koji su nekakav najvidljiviji, najotpipljiviji dio, ali ovaj dio koji se dogodio u gospodarstvu i općenito bih rekao u društvu, pogledajte i u poljoprivredi i u znanosti, gotovo da nema više segmenta koje biste takli, a da ljudi ne govore nešto u nekakvom europskom kontekstu. Mislim da je to velika stvar. Gospođo Šuljica, ipak evo, prosvjetno iskustvo uvijek je i tako da se ukaže na nešto što je trebalo bolje. Što biste vi istaknuli kao nekako možda slabu točku? Fondovi, ok, u redu, ide dobro iskorištavanje za sada, međutim, ipak smo na 5 milijardi, čini mi se, i tu se uvijek ističe da može, da treba, da ima kapaciteta za više. Ne bih baš rekla da je to slaba točka, međutim, činjenica je, kao što i vi kažete, da se moglo možda bolje. Koji su razlozi? Ipak možda nedovoljna pripremljenost, premda se u onim predpristupnim fazama su se i obrazovali kadrovi i radilo se na tome intenzivno. Međutim, bilo je, ja smatram da je u Hrvatskoj veliki problem što postoji diskontinuitet vlasti. Dakle, mijenjaju se vlasti, vlade, neovisno sada ko pripada kojoj političkoj grupaciji. I onda svaka nova garnitura mijenja kadrove. I to se dogodilo konkretno u Ministarstvu regionalnog razvoja i Ministarstvu financija, gdje su se mijenjali kadrovi koji su već bili obučeni europskim sredstvima i ti ljudi su krenuli na tržište rada i dobro, danas oni rade, imaju svoje agencije i pomoć savjetuju naše privrednike, male privrednike, poljoprivrednike kako doći do europskih sredstva, ali u biti je državna uprava izgubila te kadrove. Ja vidim tu, ako me već pitate, tu vidim jedan veliki problem. Samo smo jedan put imali taj fenomenalni konsenzus u Hrvatskoj za kojim ja i danas čeznem, a to je bilo Nacionalni odbor za pristupanje i Odbor za europske integracije u to vrijeme, kad smo Neven Mimica i ja vodili taj odbor, kad je gospođa Pusić vodila odbor, iako je vlast bila HDZ-ova za nacionalno za pristupanje, i to je bio taj famozni konsenzus kada se nitko od relevantnih političkih snaga u Hrvatskoj nije protivio Europskoj uniji. Da se taj konsenzus danas nastavio, bilo bi puno bolje Hrvatskoj. Tu vidim elementarni, bazični problem u hrvatskoj politici danas i te velike podjele i čak te ideološke podjele ja smatram apsolutno lošim. Ja razumijem da mi svi težimo za svojim identitetom i želimo se identificirati i pozicionirati i sve razumijem. Međutim, istovremeno to šteti hrvatskom napretku, hrvatskom razvoju i standardu na kraju hrvatskih građana. I to je jedan od razloga, iako me niste to pitali, sama ću vam to reći, što mnogi mladi danas odlaze, ali odlaze i zbog ove četiri slobode koje smo dobili ulaskom u Europsku uniju, a posebno mobilnost građana, gdje mladi traže nove šanse, traže bolje mogućnosti, traže bolje financijsku perspektivu, i ja jednostavno to vidim kao mali problem, ali istovremeno i kao dobitak u malo široj vizuri, ako malo projiciram sada budućnost, obzirom da sama sam živjela i evo sada i u inozemstvu, pa i u Hrvatskoj, i u malom gradu, i u velikom gradu, imam dosta dobar dijapazon življenja i čini mi se da ipak boljeg mjesta za življenje od Hrvatske nema. I uvjerena sam kad malo poprave tu svoju financijski status i kad nauče neke vještine, znanja, da će se svi poželjeti ipak vratiti u tu našu Hrvatsku. I tu, kažem, nedostaje političke nevolje, nego nedostaje političke snage. To sad u zadnje vrijeme pokušavam sama i sebi objasniti. A politička
snaga je zbog krhkih koalicija koje se događaju u Hrvatskoj i koje zapravo nemaju onda dovoljno unutarnje snage te koalicijskog tog vlastitog unutarnjeg potencijala da bi neke reforme proveli. Ja vjerujem da će od rujna reforme krenuti kao što je premijer obećao i mislim da je to obveza napraviti. Ja u tom smjeru vidim da ćemo nakon što se riješi ovaj ogromni uteg Agrokora koji je ovu vladu sputao na samom startu, da će od rujna, kao što je obećano, krenuti se i da će se ove reforme koje su započete nastaviti, da će Hrvatska imati dobar smjer i dobru budućnost. Ja se sjećam nekakve opće ocjene stranih medija, gospodine Baričević, tog 1. srpnja 2013. bilo je, čini mi se, više od 400 stranih novinara akreditirano za tu prigodu. Ne samo iz Unije, iz Kine, iz Japana, iz afričkog toga, evo Afrika je popularna ovih dana. Ocjena je bila da Hrvatska ulazi bez nekakve euforije i da su građani prilično oprezni, da nemaju prevelika očekivanja. Zanimljiva je ta suzdržanost građana zato što je prema ispitivanju Eurobarometra ispalo da, objavljeno prošli mjesec, da samo nešto više od trećine hrvatskih građana smatra da je članstvo u Europskoj uniji pozitivno, što je trend koji je u suprotnosti sa onime što se događa u ostatku Europe, gdje je potpora Uniji oko 60%, kod nas klizi prema dolje. Kako vi to tumačite? Pa naravno, nismo zadovoljni zbog toga, makar s druge strane imamo pokazatelje koji govore opet da građani cijene, oni cijene europske institucije, oni i ukupno gledano, Hrvatska još uvijek građani, veliki broj građana, preko 60% smatra da je to bila dobra stvar za Hrvatsku i Europska unija. Ali činjenica je, dakle, da je zbog, bih rekao, možda moramo biti svi malo jače aktivni, svi mi akteri, kad kažemo mi, mislimo i mi koji predstavljamo institucije, ali isto tako i vlada i političke stranke. I dobar test će nam biti u krajnjoj liniji sljedeće godine, u svibnju imamo europske izbore i vjerujem da ćemo svi morati motivirati građane da u što većem broju izađu na izbore i to je jedan od velikih poslova koji je pred nama. Ali ovo što je rekla gospođa Šuica, mislim da je bitno i važno krenuti u ove reformske procese. Te reforme će biti u konačnici, evo kao što znate, komisija je, evo spomenuli smo, u više navrata već nekoliko godina spominjala te preporuke za Hrvatsku, kao što radimo i preporuke za svaku drugu zemlju članicu, i u tome posebno naglašavamo te reforme obrazovnog sustava, mirovinskog sustava, javne uprave, i to su stvari koje će se, evo čuli smo, krenuti ove godine i to su stvari koje, ja vjerujem, će promijeniti i doživljaj atmosferu u Hrvatskoj, jer ovo što sad se događa nije nešto što bi bilo dobro, i kad pitate građani, u principu oni ocjenjuju sve više manje tako nekakvim malo tmurnim, a kad pogledamo zemlju, što kaže gospođa Šuica, i te milione turista i stranaca koji dolaze k nama i kažu nam kako nam je divno ovdje, kako živimo divno, malo imamo jedan nesrazmjer. Dakle, ja vjerujem da moramo promijeniti tu priču i da vjerojatno promjenom tih, pokretanjem reformskih procesa za koje Europska komisija je spremna i financijski potpomoći i pomoći hrvatskoj vladi u tome, bi možda uspjeli promijeniti taj osjećaj prema Europi. Jer u krajnjoj liniji, kad gledate mlade ljude, imamo komunikaciju dosta dobro razvijenu sa sveučilištima, gimnazijama, oni iskazuju jednu veliku, veliku europejnost, možda zbog toga što su oni de facto rođeni u Europskoj uniji. Oni Europsku uniju gotovo s ničim ne uspoređuju, njima je to datost, a ove malo starije generacije su možda imala ipak nekakva očekivanja koja su mislili da će se dogoditi. Ali ono što je bitno za shvatiti, Europska unija sigurno nije bankomat koji će davati samo novce, nego će nas naučiti određenim vještinama kako da postanemo dio konkurentnog svijeta i da i Hrvatska bude taj dobar dio Europe, kao što bi bio cilj svima. Evo, gospodin Baričević je spomenuo europske izbore, gospođo Šuica. Odziv je u Hrvatskoj na njih, nažalost, bio loš. Što mislite da treba promijeniti? Što su te teme o kojima bi možda trebalo više razgovarati u pripremi za europske izbore u svibnju iduće godine? Čini mi se da svi zajedno moramo više raditi na osvješćivanju naših građana o važnosti europskih izbora, i mi zastupnici, mi političari, institucije, ali i putem vaših medija. Također, i hvala vam što nas pozivate u ove emisije i na taj način pokušavamo proširiti svijest o važnosti europskih izbora.
Pa naši građani, to je problem što možda uopće nisu još svjesni da već žive po direktivama i po propisima koje smo mi ovdje izglasovali, bilo u Europskom parlamentu, bilo u komisiji, da većina tih direktiva je već putem Odbora za europske poslove Hrvatskog sabora transponirana u hrvatsko zakonodavstvo i mi živimo po tim pravilima i u Hrvatskoj. Tu imate problem identifikacije. Konkretno, ja kad dođem u Dubrovnik, mene pitaju kako je tamo u Europi. Ja kažem, ljudi moji, mi smo odavna Europa. I u tom smislu nedostaje te identifikacije. Moramo svi zajedno na tome raditi i povećati, naravno, izlaznost na izbore. U ovim zemljama, ovdje konkretno u Belgiji, imate obvezu i onda normalno da imaju 90%. Mi to nemamo i nije potrebna obveza, ali je potrebno osvijestiti. Slažem se, 25% koliko je bilo prošli put, zaista je minimalan broj, ali imate Slovačku koja je bilo 13%, pa onda koja je odavno članica, puno prije nas i koja je iskoristila maksimalno fondove, tako da je zanimljiv taj odnos prema Uniji i razlozi koji se razvijaju u pojedinoj zemlji s obzirom na, u odnosu na nacionalne političare, nacionalnu politiku. Mislim da u Hrvatskoj je trenutno i kao što sam rekla, bio je konsenzus, a sad je isto proevropska vlada koja na tome radi. Ponekad imate čak i pejorativne neke izraze u odnose na te briselske birokrate i tako. Da, tu to je loše i to nije dobro, ali ja vjerujem da ćemo to svojim djelovanjem svi zajedno promijeniti, dokazati da nije tako i dokazati, kao što Juncker, često predsjednik komisije, to gospodin Baričević zna, on često zna reći ovako nama ovdje u parlamentu, puno Europe za više Europe, za velike stvari, malo manje utjecaja Europe na nacionalne. Dakle, nije htio podcijeniti nacionalne države, međutim, kad se radi o obrazovanju, kad se radi o zdravstvu, naravno, tada je nacionalno zakonodavstvo sukladno principu supsidijarnosti. Ali kad se radi o migracijama, kad se radi o terorizmu, kad se radi o obrani, vanjskoj sigurnosnoj politici, vidite što se danas događa. Dakle, stvari su se toliko promijenile da jedna država sama, država članica, posebice mala Hrvatska, ne bi se mogla oduprijeti svim tim izazovima. I stoga tada nam treba puno Europe. Ja očekujem i na Europskom vijeću da će se neke stvari dogovoriti oko migracija, jer to zaista postaje problem. Ljudi se malo čude što se Hrvatska u to tako uključuje. Ja vam moram odgovoriti konkretno Poljska, Mađarska, žele se neki naši ljudi identificirati Poljska, Mađarska, Češka, Slovačka, kao oni imaju drugačiji stav. Hrvatska je geopolitički potpuno drugačije pozicionirana i to kod toga nije svjesna. Mi ne da smo se nalazili na balkanskoj ruti, nego se sad nalazimo i na mediteranskoj ruti. Dakle, Hrvatska je konkretno potpuno izložena tim migrantskim tijekovima. Nismo mi ti koji nismo solidarni, na kraju se baziramo na kršćanskoj civilizaciji i želimo biti, razumjeti te ljude, ali kao ono, nema nikoga ko u Hrvatskoj nijednom bio prognanik ili izbjeglica, nažalost. Ali naravno da ne možemo ni primiti na svoja leđa nešto što Hrvatska nije ni sposobna, ni financijski, niti fizički, i zbog toga ne želimo naravno postati hotspot. I naš premijer se uključuje u sve moguće rasprave i želi maksimalno uključiti hrvatske institucije i građane u to da shvate o čemu se radi. Mi možemo solidarno podnijeti, kao što Angela Merkel sad na ovije vrijeme to zove, fleksibilna solidarnost. Dakle, svaka država prema svojim mogućnostima. I stoga Hrvatska mora biti maksimalno uključena u to. Ako ona nije u to uključena, onda će nam se nešto dogoditi s čime se nećemo moći nositi. I trenutno se nalazimo u jednom velikom raskrižu. To je moje stajalište. Više Europa nije ono take for granted, kao što je rekao gospodin Baričević, nije datost, nego na tome treba raditi. Jedino tako se možemo održati. Ali ja vjerujem jedino u partnerstvu i zajedništvu. Gospodine Baričević, pitanje koje je povezano s migracijama je i sigurnost vanjskih granica i na kraju krajeva i Schengen. Međutim, kakva je budućnost Schengena s obzirom na višegodišnje postojanje kontrola među nekim članicama, na činjenicu da Bugarska i Rumunjska, koje su prema ocjeni komisije spremne, ipak ne dobivaju zeleno svjetlo na vijeću, odnosno od strane drugih država članica za ulazak, da je recimo i Slovenija otvoreno najavljivala blokadu Hrvatske kad je riječ o Schengenu. Dakle, Schengen je u jednakoj mjeri, koliko je god tehničko pitanje, toliko je i političko.
Hvala lijepa. Evo, kao što je rekla ostalo gospođa zastupnica Šuica, činjenica je da se nalazimo na jednom važnom momentu, na jednom raskrižju. I kako je rekao, evo, već citirani predsjednik Juncker, to je nekako policentričnih kriza, vreme koje traje već evo 10 godina u raznim aspektima. Sada zadnje nam je ovaj dio. Činjenica je da kao Unija još uvijek kao projekt je projekt koji nastaje, koji nije dovršen. Mi nemamo završene, nemamo odgovore na sva pitanja koja nam se pojavljuju, jer nisu niti postojali, niti su bili predviđena. Ako pogledate proračun koji smo sada predvidjeli, komisija je predvidjela novi ovaj višegodišnji proračun od 21. do 27. To su stavke koje ih nije bilo u prošlom proračunu. Zajednička zaštita vanjskih granica, migracije. Tri puta više sredstava. I to velika sredstva koja se dodjeljuju, koje nisu uopće postojale takove stvari prije. Zajednička obrana, PESCO, dio priče. Dakle, to su stvari koje su bitno promijenile. I koliko god opet da naravno skloni smo biti nezadovoljni, mislimo da treba tu biti više i jače, ali ako pogledamo 2015. onu veliku krizu kada su milioni ljudi krenuli prema Europi, gdje onda stvarno nismo imali ni mehanizma, ni mogućnosti uhodanih. Danas je jedna apsolutno drugačija situacija, dakle danas mi imamo našu zajedničku graničnu i pomorsku stražu, dakle to su postrojbe koje mogu mobilizirati gotovo 100.000 policajaca i policajke i rasporediti ih na bilo kojem segmentu granice koju Europska unija ima. Dogovorili smo se, reformiramo i ovaj dublinski proces, odnosno azila, koji naravno je upitan jer je jako bitno i kako ćemo ga riješiti i mnogi smatraju da je i bolje da ne žurimo, da je puno bitnije da dogovorimo jedan kvalitetan model. Kvalitetan model, dakle evo sad je upravo vijeće, imamo Europsko vijeće sutra i preksutra, odnosno u Briselu. Danas i sutra. I imat ćemo, dakle, ja nadam se, određene zaključke koji će biti dijelom i rezultat ovih konzultacija koje su održane prošli vikend u Briselu koje je sazvao predsjednik Juncker. Dakle, Europa definitivno kreće i pokušavamo i imamo iza sebe rezultate jer priljev izbjeglica je znatno smanjen, 90% manje nego što je bilo prije, ali je činjenica da je to postalo jedno permanentno stanje, da više ne govorimo o nekakvom incidentu. I onda onaj dio koji mislim da je izuzetno bitan, evo tu je povjerenik Mimica dosta uključen u taj dio, odnosno jako uključen i komisija i vjerujem da će se i parlament i zemlje članice uključiti, a to je da idemo na izvor krize. Dakle, da uopće pomognemo Africi, posebno ovaj subsaharskoj Africi, da se tamo počne događati nekakav gospodarski razvoj koji će zadržati te ljude, jer vjerojatno njima je puno draže ostati doma ako imaju svoj posao koji im omogućava jedan kvalitetan život, nego da idu na ovakav smrtonosna putovanja koja ne znaju ni sami kako će završiti. Međutim, neke nevladine udruge nisu baš lijepim riječima dočekale prijedloge o tom osnivanju, kako ih god želite nazvati, ja ću ih nazvati prihvatnim centrima izvan Europske unije. To je ideja koju se puno govori u zadnje vrijeme. Kaže da je riječ o nekakvom Guantanamo, getoizaciji, svakako. No, dobro, gledajte, ja ne bih to tako govorio, ali ako odete sad u Tursku, gdje evo trenutno živi 3 miliona sirijskih iračkih izbjeglica, to ne liči na Guantanamo. Ti ljudi imaju, dobivaju svoje novce, svoj džeparac, djeca idu u škole, postoje bolnice, sve financirano novcem Europske unije i zahvaljujući dogovoru sa turskom vladom, ti ljudi tamo mogu se i zaposliti i raditi, oni imaju posebne statuse i polako oni koji žele će mogu tražiti, dakle, dolazak u Europu i postoji jedan mehanizam po kojem evo i Hrvatska je sada primila nekoliko obitelji, ali kako se stvari stabiliziraju u Siriji i Iraku uz nekakvu dodatnu aktivnost, možda će se i dio tih ljudi vratiti nazad. Dakle, to nisu nikakvi prihvatni centri tipa u ogradama, žicama, nego dosta jedan aktivan život, jer ta djeca tamo rastu već godinama, završavaju škole, a tako nešto bi probali vidjeti da li možemo dogovoriti sa vladama Tunisa, Jordana i još nekim drugima, ali velim, ja bi išao još dalje. Dakle, bitnija je stvar čak i ove milijarde koje smo spremni bili investirati i odredili za onaj dio Afrike od kuda ti ljudi dolaze. Ovaj dio bio je u Turskoj, bio ljudi koji je zahvaćen u ratnim djelovanjima, ali imate ovi koji dolaze iz subsaharske Afrike, koji dolaze zbog neimaštine, zbog bijede i žele se aktivno baviti. I plus toga klimatski, da, razne promjene tjeraju te ljude, ali mi bi mogli aktivnom politikom u tom dijelu Afrike sigurno utjecati da taj priljev tih ljudi bude manji. Uvijek će netko htjeti ići, ali da ne budu to ovakve rijeke ljudi koji su do sad dolazili. Ja ovih dana radim na jednom failu upravo kod tih promjena i fail je upravo veliko sporenje među našim političkim grupama, hoćemo li uvesti termin klimatski izbjeglica.
Iako climate refugee već postoji kao UN-ov termin, ali velika je rasprava oko toga, hoće li ta, koliko mi uvedemo u naš file climate refugee, hoće li to biti onda njihov legalni status da temeljem toga mogu tražiti azil. Za koje se vi rješenje založite? Dakle, ja sam trenutno smo u fazi pregovora. Diplomatskim rječnikom rečeno. A mi smo trenutačno u fazi završetka emisije, isteklo je naše vrijeme. Emisija posvećena petoj godišnjici hrvatskog članstva u Europskoj uniji i svemu onome što to članstvo nosi. Danas smo samo zagrebali površinu, naravno ostaje još puno toga za reći. Ovo je bila posljednja emisija prije ljetnog rasporeda. Slušajte nas ponovno od rujna. Neka vam ljeto bude dugo, toplo i koliko god moguće bezbrižno i puno prilika za odmora, kao i uvijek što god radili. Nadamo se da ćete to činiti u društvu Hrvatskog radija. S vama su bili Dubravka Šuica, Branko Baričević i ja sam Barbara Peranić. Do slušanja. Dosje Europa. Europejci, les Européens, une vielfalt vereint, die Europäer, unis dans la diversité, gli Europei, united in diversity, jedini u Brazilu.